Barski djeda mraz Rajko Joličić krenuo je na svoj božićni i novogodišnji put. Obradovaće brojne barske mališane, ali i djecu u Podgorici i Budvi, poklonima, pjesmom i stihovima kojima će im poželjeti srećne božićne praznike i novu 2019. godinu. Time će pokazati da djeda mraz nije bajka, već da zaista postoji. A za njega najljepša bajka, kazao nam je, jeste sam život. Život je najljepša bajka. U bajci su sreli tata i majka, držali se za ruke ispod zvijezdanog neba, zvijezde su treperile i padale u krilo. One najljepše pretvorile su se u ove prelijepe dječake i djevojčice. Kada oni odrastu, neko će sresti svoga princa, neko svoju princezu, opet će zvijezde da padaju u krilo i da se pretvaraju u neke nove prinčeve i princeze i tako bajka, to je život, traje. Ali upozorenje da mi je znati gdje su se zadržale rode kad mlade i lijepe tete umjesto djece kučiće vode. Ali evo još jedna, dakle, bajka koja se ostvaruje jeste Đeda Mraz koji će ovoga puta donijeti divne poklone djeci koja su dobra, poslušna i koja vrijedno uče, je li tako? Jeste, osmijeh je trava ljekovita, na dječjim licima su osmijesi, a biti nasmijan znači biti zdrav. Novogodišnje radosti u cijelom svijetu se Nova godina slavi i treba učiniti da se djeca raduju, jer kažem, radost je ljekovita. To je sigurno i bila vaša motivacija, jer humanost obilježava čitav vaš stvaralački rad i vaš život, da postanete u stvari taj Đedo Mraz koji donosi dobre vibracije i dobre poruke svoj djeci. Ali Rajko, vi ćete, pred nama je 2019. godina kada ćete obilježiti 30 godina od kada ste Djeda Mraz, ali i još neke važne jubileje. Izaći će vaša 31. knjiga, a proslavit ćete i 50 godina stvaralaštva književnog, naravno. Pa jeste. Lijepo je, sve su lijepi datumi, lijepo je živjeti u baru, nema bara do cara, neko je davno rekao, ovo je grad humanosti i tu je stara maslina, to je rumijska trava, tu je smisao života. Narednih dana, da zanemarimo sve vaše druge obaveze i angažmane, bit ćete isključivo Djeda Mraz. Pa da se vratimo, s obzirom da su pred nama i božićni i novogodišnji praznici, koja je to vaša poruka, prije svega najmlađima kao Djeda Mraz? Da budete srećni, zdravi i veseli, Djedo Mraz vam svima želi. Da imate svega ko u moru vode, da vam majke, braću i sestre rode.